Bivši američki državni sekretar Henry Kissinger smatra da svijet može ući u opasno razdoblje kako je prethodilo Prvom svjetskom ratu ukoliko Sjedinjene američke države ne postignu sporazum sa Kinom o novom globalnom poretku koji će da garantuje stabilnost. Reuters prenosi da je Kissinger poručio da je ključno pitanje da li Sjedinjene američke države i njihovi zapadni saveznici mogu da postignu saglasnost sa Kinom o novom svjetskom poretku. Uticajni američki diplomata je mišljenja da ako se to ne dogodi i ako zapadni saveznici po tom pitanju ne postignu sporazum sa Kinom, može doći do situacije sličnoj u Europi pred Prvi svjetski rat i neki višegodišnji sukobi u nekom trenutku mogu da izmaknu kontroli. Naglasio je da je sada mnogo opasnije nego što je bilo tada, jer visokotehnološko naoružanje obe strane može dovesti do sukoba nesagledivih razmjera. Reuters posjeća da je ovaj američki diplomata uticao na neke od najvažnijih događaja od 1970. Ili dok je obavljao funkciju američkog državnog sekretara pod predsjednicima Richardom Nixonom i Geraldom Fordom.